Iako je još lani izgrađen i opremljen, novi dom za starije osobe u Pazinu još nije otvoren, a ne zna se ni kad će. Problem je i dalje kronični nedostatak radne snage. Za otvaranje i normalno funkcioniranje doma nedostaje polovica planirane radne snage. To je danas na svojoj redovnoj konferenciji za novinare izjavila pazinska gradonačelnica Suzana Jašić. Da podsjetimo, u novi je dom za starije osobe u Pazinu uloženo preko 7,2 milijuna eura, od čega je više od 1,4 milijuna stiglo iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Novi dom je tu, interes za smještaj na cijeloj Pazinštini je velik, ali za zapošljavanje u domu baš i ne. Po sistematizaciji tu bi trebalo biti zaposleno 36 osoba. Odabrano je nažalost samo pola djelatnika čije se zapošljavanje očekuje narednih tjedana. U tijeku su i daljnji natječaji te stvarno aktivno tražimo radnike i radnice bez kojih ne možemo započeti sa prijemom korisnika. Dakle, to nam je ključni izazov. Počinje sezona i taj izazov je sad još veći. Mi smo svima u sustavu gradske riznice, pa tako i za radnike i radnice doma, već podigli plaće 10% sa željom i nadom da ćemo privući još neke dodatne kadrove. Evo, apeliram i molim na sve one koji žele raditi u jednom pozitivnom gradu, u jednom dobrom kolektivu, kao medicinska osoblje, kao tehničko osoblje, njegovateljice, kuhari i tako dalje, da prate natječaje doma za starije. Također u tijeku je javno savjetovanje sa zainteresiranom javnošću na prijedlog odluke o sufinanciranju troškova usluge smještaja korisnika u dom za starije osobe. Odluka je objavljena na službenim stranicama grada u rubrici javna savjetovanja, gdje je i obrazac za dostavu mišljenja, primjedaba i prijedloga koji se može poslati elektroničkim putem pošte ili donijeti osobno do kraja svibnja. Gradonačelnica ističe da ta odluka nije pro forma na javnom savjetovanju, jer će se tim dokumentom definirati kriteriji i postotak sufinanciranja ekonomske cijene smještaja u domu. Prosječna ekonomska cijena slična je onoj domu u Labinu, te iznosi 1732 eura, s tim da ona naravno varira ovisno o tipu usluge i sobi, te se kreće između 1300 do 1950 eura koliko iznosi četvrti stupanj usluga u jednokrevetnoj sobi. Dakle, odluka o sufinanciranju propisuje koji dio od tih sredstava će grad Pazin sufinancirati. Gradonačelnica ovoga puta nije mogla odgovoriti na novinarsko pitanje koje se do sada uvijek postavljalo kada je riječ o domu za starije. To je kada očekuje da bi dom mogao početi sa radom. Zbog na početku spomenutog problema sa radnom snagom, nezahvalno je to prognozirati, izjavila je Suzana Jašić.